Naime, i dokument, odnosno dokument koji govori o politici Europske zajednice u zdravstvu, koji se naziva Zdravlje za rast do 2020. godine, je fokusiran upravo na izazove koje donose demografske promjene, na izazove koje su nastale na temelju ekonomskih promjena u posljednje vrijeme i dakako na implementaciju inovativnih rješenja koje mogu pomoći da se zdravstveni sustav učini kvalitetnijim, učinkovitijim, sigurnijim i da na svoj način doprinese na općem poboljšanju zdravlja stanovništva. U tom smislu je i direktiva Europske komisije iz 2011. godine koja govori o prekograničnoj mogućnosti korištenja zdravstvene zaštite za građane Europske unije pobudila značajan interes svih građana vezano i uz pitanje da li su zdravstveni sustavi ili da li je moj zdravstveni sustav tako dizajniran da me održava zdravim i da li u slučaju potrebe, u slučaju bolesti, mogu računati na to da ću dobiti brzu i kvalitetnu zdravstvenu zaštitu. Jedan od potencijalnih odgovora je inicijativa koju je provela švedska organizacija koja prati i analizira zdravstvenu potrošnju, koja je neovisna organizacija, voditelj tog projekta je dr. Arne Bjernberg, koji je ujedno i omogućio da se dio tih podataka prezentira i danas na ovoj konferenciji, na čemu mu zahvaljujem. Dakle, Europski indeks zdravstvene potrošnje se mjeri od 2005. godine. On u taj projekt su bile uključene najprije zemlje Europske zajednice, jedan dio zemalja Europske zajednice, da bi se tokom do 2012. godine uključilo u to 35 zemalja, od kojih neke nisu članice Europske zajednice, kao što se primjerice 2008. uključila Hrvatska, Makedonija, iza toga Srbija, Albanija i neke druge zemlje. Dakle, danas, nakon gotovo bismo mogli reći 7 godina praćenja tog indeksa, možemo dati i neku ocjenu kvalitete zdravstvenih sustava pojedinih zemalja koje su uključene u tu studiju. Dakle, indeks je zamišljen kao jedan alat koji može potaknuti i ubrzati raspravu između onih koji stvaraju zdravstvenu politiku i potrošača, u kom smjeru treba utvrditi ili usmjeriti prioritete i pozitivne promjene, različite reforme, kako ih danas zovemo. I naravno, on u prvom redu daje onu ocjenu koju potrošači ili pacijenti, koji su najveći potrošači zdravstvenih usluga, daju. Postoji jedna jasna formula kako se taj indeks izračunava, ja neću ulaziti u detalje, sve se to nalazi na web stranici consumerpowerhouse.com. Indeks se računa na temelju objektivnih pokazatelja iz 5 disciplina. On obuhvaća indikatore iz discipline prava pacijenata, informiranost pacijenata, dostupnost zdravstvene zaštite, ishodi, opseg i doseg zdravstvenih usluga, uključujući i prevenciju, i pitanje lijekova. Analizom podataka za 2012. godinu, dakle ta 42 indikatora u 35 zemalja, iznjedrila su tri zemlje kao dobitnike najboljih priznanja, to je Nizozemska, koja je već nekoliko puta bila vrlo visoko na toj ljestvici, Danska i Island. Hrvatska se u tom području u odnosu na 2008. godinu, kad je bila gotovo među predzadnjima, našla na jednom dobrom srednjem mjestu u području zemalja koje su
u području zemalja koje su između Slovačke, Češke, Njemačke, dakle u srednjem dijelu ove skale, što se smatra jednim očito napretkom u odnosu na prve godine praćenja tog indeksa. I samo kratko ću dati neke primjere koji se odnose na mjesto Hrvatske u odnosu na određene zemlje u susjedstvu kao što su Austrija, Slovenija, Srbija, jednu srednjoevropsku zemlju kao što je to Češka i najboljog, odnosno dobitnika svih priznanja Nizozemske. Zelena polja označavaju dobre rezultate, žuta polja, prihvatljive rezultate, crvena polja, područja koja treba mijenjati, koja treba popraviti. I ako se gleda podatak za Hrvatsku, onda se vidi da zapravo što se tiče svih indikatora koje možemo usmjeriti na ocjenu u kojoj mjeri se poštuju prava pacijenata i kako su pacijenti u Hrvatskoj informirani, to onda možemo reći da smo učinili značajan iskorak i poboljšali to, ali da postoje područja koja treba mijenjati, koja treba popraviti i u prvom redu je to nešto što bi trebao biti prioritet onih koji stvaraju zdravstvenu politiku za sljedeće razdoblje. Jedan od dobrih pokazatelja kako se stvari polagano mijenjaju u zdravstvenom sektoru iz jednostavnog razloga jer je svaki zdravstveni sustav sam po sebi donekle trom, je podatak u koje koliko je vremena bilo potrebno da se prihvati, implementira ne samo u Hrvatskoj nego u području cijele Europske zajednice elektronski karton. Danas je to sa stajališta onih koji ga koriste i koji su u tome vidjeli jednu određenu šansu za bolji i efikasniji rad. Gotovo bi se moglo reći da se pitamo šta smo to 20 godina radili, ali to je činjenica. Isto tako u području prava pacijenata je jedno područje koje je nezadovoljavajuće, ali ne samo u Hrvatskoj, nego praktički može se reći sva ova crvena područja su nezadovoljavajuća gdje pacijenti ne mogu dobiti podatke o tome koja bolnica ima određene kvalitete u odnosu na neke druge bolnice, kakovi su ishodi liječenja, koja je smrtnost od pojedinih zahvata itd. Dakle, to je područje koje treba bitno popraviti. Drugi dio indikatora koji se odnosi na dostupnost u zdravstvenom sektoru, u zdravstvenom sustavu u pojedinim zemljama pokazuje da mi imamo i u Europskoj zajednici 2012. godine dobar dio zemalja koji imaju duge liste čekanja. To nije samo hrvatski problem, to je problem koji možemo vidjeti da obuhvaća i one zemlje koje imaju daleko više novca u svom zdravstvenom sustavu. I postavlja se pitanje zašto je to tako. Ako se pogleda i usporedi potrošnja, odnosno liste čekanja i količina novca koja je u zdravstvenom sustavu, onda vidimo da tu nema korelacije. Dakle, novac nije taj, da opet ne spominjem profesora Ostojića, novac nije bitan za smanjivanje liste čekanja. Očito su to neki drugi organizacijski, mentalni ili ne znam još kakovi uzroci koje treba mijenjati u svakom od tih sustava da bi mogli doći na zadovoljavajuću razinu, na zadovoljstvo korisnika zdravstvenih usluga. Područje ishoda zdravstvenih intervencija, ako se tu pogleda mjesto gdje je Hrvatska, dakle, možemo reći da bi mogli čak i biti zadovoljni, ali ne možemo biti zadovoljni sa ovom činjenicom da i dalje MRSA infekcije čine jedan značajni problem u našim bolnicama. To je područje koje zahtijeva dodatnu aktivnost. Međutim, ako se usporedimo mi sa drugim europskim zemljama, onda
bi se moglo reći da samo u 7 europskih zemalja, zemalja Europske zajednice, MRSA nije problem. Dakle, to zahtijeva jednu širu akciju ne samo našeg zdravstvenog sustava, nego i generalno u Europi. Da li ovo indikatori ishoda zdravstvenih intervencija ovise o novcu koji se troši u zdravstvenom sustavu? Donekle da, ali ne uvijek. Postoje isto tako iznimke. Te iznimke su, evo, ove crvene točke, zemlje koje imaju značajnu količinu novca u zdravstvenom sektoru, ipak su one koje imaju i lošije ishode u odnosu na ono što bi trebalo biti. I konačno, pitanje prevencije, pitanje opsega i dosega zdravstvenih usluga, gdje imamo isto tako ove određene indikatore koje možemo ocijeniti, bar što se Hrvatske tiče, u odnosu na ostale zemlje zadovoljavajućim, osim u području koje se odnosi na postupak dijalize izvan centara za dijalizu, dakle to je kućna dijaliza, gdje smo u području nezadovoljavajućem, no ni druge zemlje koje su bolje rangirane od nas nisu tu potpuno zadovoljile na tom kriteriju, pa bi valjalo isto razmisliti o tome na koji način poboljšati taj dio. Područje lijekova je zadnje područje u izračunavanju indeksa zdravstvene zaštite potrošača. Dakle, kod tog indikatora mi smo u Hrvatskoj bili loši što se tiče dostupnosti novih lijekova za liječenje raka, odnosno brzine prihvaćanja tih lijekova na naše liste za plaćanje unutar zdravstvenog sustava. Nismo imali registriranih lijekova za Alzheimer i loši smo u području širenja informacija o tome da antibiotici ne djeluju kod virusnih infekcija. I to su područja koja su u ovom trenutku već donekle u stvaru, u području poboljšanja. Hrvatska se uključuje u Europsku zajednicu sljedeće godine i sigurno je da smo zainteresirani i za ovo područje koje će, odnosno za one poteze koje će nastati nakon što saživi prekogranična suradnja u području korištenja zdravstvenih usluga. Prije donošenja ove direktive, ta prekogranična suradnja u korištenju zdravstvenih usluga je bila na vrlo malom teritoriju između Danske, Nizozemske, dijela Belgije. Sve više i više se zemalja uključuje u pripremu, zakonodavnu pripremu u svojim zemljama da ta direktiva saživi. Hrvatska je sasvim sigurno zainteresirana da poboljša indikatore i poboljša indeks zdravstvene zaštite potrošača, ne samo zbog svojih građana, nego i zato jer Hrvatska ima i ambicije da kao turistička zemlja pruži najbolju moguću, kvalitetnu i sigurnu zdravstvenu skrb i za niz građana koji dolaze kao turisti u Hrvatsku, ali ima i svoje ambicije u području i zdravstvenog i medicinskog turizma. Dakle, na nama je da unaprijedimo dalje ono što je započeto od 2008. godine do 2012. i da sljedećih godina idemo prema vrhu učeći od primjera najbolje prakse kao što je primjerice Nizozemska. Hvala. Hvala lijepo. Imali smo ne samo odgovorne predavače što se tiče vremena, svi u rokovima, šarmantne i lijepe, nego izvanredne prezentacije. Stvarno hvala, bilo je zadovoljstvo sve slušati. Mi imamo sada dosta...